Yeah.
Thank you.
Čuje samo malo. To je ostalo. Kod momčadi i Kosov opomenuti igrač sa broj 8, Ante Tadalov. Slobodno. Ne, ne. Samo ću doći tam sjest kod vas kad ćemo se sjediti. Ja mi to snima. To mi briši malo. Thank you.
Kod momčadi Gorica opomenuti igrač sa brojem 22 Poslanski Igor. Thank you.
Thank you.
Ja nešto hitno snimam, na terenu sam. A, ništa, ništa, dobro, ajde ćemo se pobog. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Treba se uvijek uvijek. Evo sad. Ne, ne. Thank you.
Kod momčadi i momčadi opomenuti igrač sa brojem 19, Serdar Šišante. Как я?
Ej! Ej, ide! Ja samo snimam, već. Samo snimam, pratim detaljno svaki korak. Nema ništa. Do, je, je, baš dosadno mi je, već sam htio zaspati. Thank you.
Zamjena igrača za dvojicu iz Litve izašao broj 22 poslanski Igor, a u igru je ušao broj 13 Novaku Troja. Thank you.
Treća zamjena igrača za Gorica Lizbika izašao broj 10 Špane Toni, a u igru je ušao broj 28 Teža Karlo. Kod Momčadi Gorice opomenuti igrač sa brojem 4 Pavo Krober. Zanima igrača za Imotski i igre za šobre 10 Slončić Ivan, a u igre u šobre 9 Žuru Šime. Thank you.
Thank you.
Igrati će se 3 minute za udarske nadoknade. Yeah.
Thank you.